Dopunili smo postojeći drvored, pošto je naravno kod nas to u programu i trudit ćemo se da svaka šupljina bude popunjena sličnom vrstom ili istom. Radi se također o javorima i tu je otišlo nekih, što vi kažete, oko 20 sadnica i također smo 10 lipa zasadili u potezu od železničkog mosta, od velikog mosta do železničkog. Znači stari kej sa starim lipama je obnovljen i dopunjen sa još 10 mladih sadnica kao što to radimo svake godine.